Mi ne budemo li se na desnom konzervativnom spektru malo bolje organizirali, ne budemo li shvatili ozbiljnost situacije, nama se u Hrvatskoj mogu dogoditi strašne stvari. Mi ovu politiku koja vlada u svijetu smatramo politikom koja će nas dovesti u propast. Ovo je politika koja je suprotna svim našim vrijednostima koje se mi zalažemo. Gospodin Trump ima možda 100 mana, ali ima jednu najveću vrlinu, on će doneti promjenu. I on će biti taj zid gdje će se sve te lažne woke agende, sve te LGBTIQPT, kako se već to zove, gdje će se to sve zaustaviti, gdje će se najnormalnije stvari vratiti u normalu. Jer mi trenutno koračamo u jedan svijet gdje ne znamo gdje nas može odvesti i ja polažem osobno velike nade u vladavinu gospodina Trumpa i mislim da će promijeniti svijet u ovom dijelu sigurno na bolje, kad pričamo o migrantskim krizama, o covid krizama, o LGBT rodnim ideologijama, a nadam se da će uspjeti uspostaviti mir u velikom dijelu svijeta.